Lijep pozdrav svim gledateljima te cijele Plone zajednici. Moje ime je Tomislav Juric. Dolazim iz Zagreba, iz Hrvatske. Radim na poziciji online performance menadžera u tvrtki PNZ produkte u srcu Bavarske u Kippenbergu u Njemačkoj. To je firma koja se bavi proizvodnjom boja, premaza i lakova na ekološkoj bazi te s prihvatljivim resursima. Osim naše proizvodne linije i brenda, također se bavimo i private label sektorom. Izrađujemo razne formulacije, proizvode koji se kasnije definiraju kao brand, te također širimo i linije proizvoda drugih marki. Iz tog razloga nam je vrlo bitan sustav upravljanja koji nam olakšava vođenje ovakve vrste posla. Pa vrijeme je da vam i predstavim Plone kao jedan CMS sustav koji je potpuno besplatan i open source. To ću vam prezentirati na malo lakši način, nećemo ići previše u tehničke pojedinosti, nego kako bi vidjeli na primjeru gotovog proizvoda, poput ovakvog tu kojeg imam pred sobom, radi se o bankiraj ulju. Čitav taj proces kako se dođe do gotovog proizvoda je vrlo usko vezan uz Plone. Sad ću vam malo podijeliti ekran kako bi bolje to vidjeli. Znači, da bi proizvod bio kompletan, potrebno je prvo krenuti od procesa proizvodnje, odnosno same specifikacije proizvoda. Unutar Plone-a mi imamo tehničke karakteristike, sigurnosne značajke, imamo brand, imamo model, odnosno o kojem proizvodu je riječ. To je sve moguće pregledati unutar Plone-a, evo kao što vidite na ovom primjeru. Ovo je primjer koji sadrži sve informacije ovog proizvoda. Moguće je također definirati, znači, proizvode po varijantama, da li se radi o litraži, da li se radi o drugim bojama, sve to unutar jednog sustava. Ono što je bitno je da je sustav moguće prezentirati na drugim jezicima. Mi konkretno imamo multi jezičnu podršku, tako da sa jednim klikom pređete, primjer, u Češku i tamo imate proizvod koji je namijenjen češkom tržištu te je spreman za isporuku i proizvodnju maltene odmah. Plone sustav, što bi naglasio kao jednu od zanimljivih stavki koja je posebno meni interesantna, je što pruža integraciju sa drugim sustavima. Znači, mi kreiramo proizvod, sad ću vam pokazati primjer, samo malo, mi kreiramo proizvod, te tehničku specifikaciju proizvoda, on je spremljen u našem sustavu, te je isti moguće prenijeti u druge sustave. Konkretno imamo primjer našeg web shopa. Kao što vidite, znači isti proizvod se razi na web shopu, te je omogućen za prodaju putem online platforme. Svi ovi detalji dolaze direktno iz Plone-a. Svaka slika, svaka varijanta, sve dolazi iz Plone-a. Što je vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo. Isti taj proizvod, znači, je moguće uz web shop direktno izvesti i u Amazon Marketplace, što također vidim kao jedan od benefita Plone sustava. Također, Plone sustav koristimo i na našem web stranici. Sad ću vam pokazati primjer. Ova web stranica je kompletno izgrađena na Plone-u. Vidjet ćete sada identični proizvod ćemo povezati na našoj web stranici. Evo ga, dolazimo sada do Bankiraj ulja.
identične karakteristike, sve je identično kao što je proizvod prvobitno kreiran u Plone sučelju. Pruža različite mogućnosti, konkretno možete vidjeti i upisati poštanski broj te naći mjesto kupovine, odnosno shop koji je blizu vas. Plone bi još spomenuo u smislu jako dobre evidencije dokumenata. Ono što mi koristimo Plone, koristimo ga znači za računovodstvo, za prodaju, za apsolutno sve dokumente koje bi nam olakšale regularan posao. Vi pomoću par klikova možete prebaciti datoteku kreiranu iz Plone-a, odnosno hoćete li sustav prodaje, hoćete li neki dokument potreban za knjigovodstvo ili nešto, možete ga prebaciti u format koji je vama potreban, na primjer CSV, Excel, PDF ili nešto slično. Ono što bi još napomenuo, da se Plone također koristi kao i intranet opcija. Mi imamo lokalni intranet tu kojeg koristimo za razno razne obavijesti. Plone također olakšava, na primjer, jednostavne zadatke koje bi drugačije bilo kompliciranije izvesti. Primjer, možemo kreirati naš potpis u mailu samo putem par klikova i prebačen će biti u HTML datoteku, te će ista biti prilagođena u, na primjer, Outlook programu ili Thunderbirdu ili svejedno koje je već potrebno. Koristimo također PNZ Wiki stranicu. To je naša lokalna stranica gdje mi imamo spremljene dokumente, razna uputstva i slične stvari. Umjesto da imamo na redovan način par zasebnih dokumenata na razno raznim diskovima i koje kakvim lokacijama, sve je sortirano na jednom mjestu, postoji pretraga u sučelju Plone-a koja pretražuje također unutar teksta, tako da je sve vrlo, vrlo lijepo i moguće naći. Evo, to je nešto što bi ja spomenuo kao zanimljive stvari. 27.4. je svjetski dan Plone-a, pa se nadam da sam ovim kratkim prilogom malo pobliže objasnio benefite ovog CMS sustava. Lijep pozdrav vam želim iz srca Bavarske. Pozdrav!